Znači, šta je samo dabar uradio. Očistio je sve ovdje, znači smo mi trebali možda da očistimo. On je očistio. Iskrčio je, već ima i ovo će vjerovatno nešto što je ostalo. Pogledaj samo kako je to on. Isjetio sve. Iskrčio. Ovo je kako on tu teši, ko dobra oštra sjekirica. Aj, kolike komade odvaljuju. To je malo neobično za knježnu, jer knježnu nije nikad bilo dabra do u zadnjih ovih nekoliko godina posle onih poplava veliki 2000, ja mislim 14 kad je već bilo. Vjerovatno od nje kroz bio što došao odrzbe. Gledajte koliko je stavlo i njega osjeku jednu i drugu. Samo kako ima oštre zube. To nije normalno. Šta počisti ovdje ovo sve. Korito, sve čisto. Nema ove trave. Ovo je količina vode koja izvira u toplivu. Znači tople je vode. Koja se li je ovu rijeku bio. Toplik je samo jedan od nekoliko izvora koji su ih ne znam. Ali je jedan od najtoplijih. I koji nikad nije jesu sušio. Niti je omanjio, znači koliko je toliko je sve. Cijele godine je ista količina vode izvira. Vidite kako je fino očistio. Skrči ovaj dio ovdje. Nema, to je plemenita životinja izgleda. Kažu da nije štetočina, ali eto. Jedino što pravi brane, to je malo. Ali dobro, to je. Malo prkosi prirodi. Voda to opet odnese te brane. Evo, gori izvire. Izvor toplik. Možemo kasnije, ćemo malo pogledati gori. Vidite samo kako je prilaz bio napravljen. Ovdje je bila rampa na ovom mostiću. Evo ovdje je bio restoran. To nije sam imao svoj trafo. Ispred ima veliki parking. Restoran je bio željezne konstrukcije. Sve u staklu. Imao je i svoju rasvjetu. Evo gdje je dabar pokušavao da napravi branu, ali mu nije uspjelo. Dobro je ovdje iskrčio, ovdje je bilo palo granje u vodu, grane su bilo u vodi.
Evo ovdje izvire ta plika. Samo da ne upadnem sa ovog brvna. Kako je zatrpano dozgo do zidana. Izbor je vjerojatno gore malo još dalje. Mada evo ovdje na svakom mjestu ima, vidi se od ozdo kako izvire. Bilo bi dobro na proljeće da se malo organizujemo da očistimo ovu travu, evo da napravimo korito koje će, gdje će voda da otiče. Knežinci su uvijek ponosili sa ova svoja 3-4 izvora svojom rijekom Bioštico i svom ostalom ljepotom koju im knježna pruža. I kogoda je došao u knježnu, bio je iznenađen ovom ljepotom i prirodnom, a i ovim ljudima koji su tu, a koji sve manje i manje sada ima. Jer knježna, gledajući bar za sad, polako odumire. Sve je otišlo u gradove, napustilo je sela, pa tako i knježna je ostala pusta. Vidite ovu kuću kako samo fino izgleda, stara gradnja, a dobro očuvana i sad. Ovo je kuća Sarajlića. Jedna je od ljepših starih građevina koje su se održale do sad. Ali ipak ima nade za knježnu. Kuće koje su bile na prodaju već su kupljene. Evo jedna od njih je ova ovdje. I već se namjerava da ovdje živi. Mada svi ovi koji žive u Sarajevu dolaze povremeno ovdje subota, nedjelja. Obrađuju svoje imanje. Ovu kuću je skoro je kupljena i obnovljena unutrašnjost. Zagrađeno. Znači ova gori kuća iza pripada ovom dijelu i ona je isto obnovljena. Što vraća nadu u bolji život i bolje je doba za knježnu.
čičak. Mi kod djeca smo se igrali sa ovim, pravili mikrofone. Ko fol igrali se. Pjevača. A vidite koliko samo obuze ovdje. Poznato je da je u Knežni bila hidrocentrala za vrijeme Austro-Ugarske. Evo tu je ona bila. Tu su bile turbine koje su održale do skora, pa je vjerovatno neko izvadio radi željeza. Evo vidite gdje je to bilo, evo vidi se cijev gdje je bacala na turbinu. I brana kojim je dolazila voda, korito. Masa smeća. Nemoguće proći. Evo vidi se cijev gdje je dolazila na turbinu voda. Evo dabar je i ovdje isto iskrčio, pročistio. On je riješio da održava ovaj dio Bioštici. Evo vidi se ovaj dio kud je korito silazila voda do turbine. I ovi betoni. Širine je 1-2 metra. Ovo bilo fino isto iskrčiti, očistiti. Da se vidi. Jer ipak to je historija Knežni. A ovo je taj dio, ta brana koja je navodila od ozgo na ovo korito. Sada je voda preljeva ovom preko. Dobro za ribolov, za ribu, jer voda na svakom vodopadu ubacuje jednu količinu kisika koji je potreban ribama. Ovo je most. Ovim mostom je nekada prolazilo se za olovo, znači glavna džada je bila, olovo Sokolac, preko ovoga mosta. On je bio dosta duži, bio je širok, da se može tako da su mogla vozila da se kreću. Posle kada je asfalt prošao, onda je izvan Knežine i tamo ovim drugim dijelom prošlo. I dole je napravljen veliki betonski most. Evo još jedan dio betona od korita ovog koji je vodio dole u centralu. Na onoj staroj slici Knežine vidi se jasno ono korito kako žene peru veš. Već tada je bilo 60 i nekih godina oronulo. Evo mosta, obnovljen most za pješački prelaz, onaj tamo drugi dio mosta je zatrpan. Jer i ovo bio most ovamo. A ovo je bilo kao neko jezero ovdje, ovim dijelom gore.
Evo vidi se odakle brana počinjala. Evo ovdje ispod ovoga trveta. Kosa. Sada ćemo malo na Kravarevicu. Pa ćemo malo da pogledamo sa Kravarevice kako to izgleda Knežna. Ovim putem se išlo do Kazazovića. To je odmah iznad Knežaka. I do Mezarja. Zanimljivo je isto da je gdje je Mezarje Imamovića, da je tu bila još jedna džamija. Čak se i vide temelji i harem džamije, obrisi. Kažu da je nekad 60. i 70. i tu bila i dio munare, te kasnije srušila. Samo šteta što nije lijepo vrijeme, sunčano. Da se još ljepše vidi. Gore se vide i Kopljević. Iskreno da kažem, ja se nikad nisam na ovaj dio Kravarevice popeo. Prvi mi je put. I kao što vidite, pogled na Knežinu je prekrasan. Popeo sam se iz razloga. Jel su neki komentarisale kao eto što se ne popneš malo na Kravarevicu pa od ozgo snimiš. Imaju snimci sa dronom što su neki snimali. Thank you.
Evo kraj decembra, šipurak. Malo smrzu, ali nije još spao. Evo još jedno čudo u Knežni, kojim se svi dive. Ovaj gorostas, hrast, kojeg svi pamte ovako ovolikog. Znači, najstariji stanovnici. Vjerovatno nije sjećan nikad iz razloga što tu gromovi često udaraju. Ja ne znam kako snimkom prikazati njegovu veličinu. Ali sigurno u prečniku da ima skoro pa 2 metra. A ispod hrasta nastanilo se list. Pogledajte samo kako se izrovile ispod žila. Napravile ulaze. Vjerovatno tako i godinama radi. Malo pomalo rovi. Pogledajte samo kako je gorio. Od udara groma. Ali se stari ne da. Ja ne znam koja bi motorka mogla njega da odreže, da li bi se mogu oboriti on uopšte. Evo vidite gljiva ovdje. I ostala još. Evo. Neka velika gljiva bila. Mada je decembar. A sada ovdje do ovog hrasta. Da vidite samo koliko sam ja mali u odnosu na ovaj hrast. Pogledajte samo ovo. Ne znam. Ima metar. Kada vam pokažem koliko je stvarno velik. Dok ne dođete, ne možete da vjerujete da je to toliko. Gledajući iz Knežne odozdo, nikad nisam ni pomislio da je ovoliki hrast. Mada ima ovih hrastova na više mjesta. Ne samo ovdje, ima u Turkovićima gore jedno 3. Ali su puno manji od ovoga. Dođite, uvjerite se sami. Ja ne mogu drugačije objasniti. A sada ćemo malo i visočije se popet. Da posmatramo malo na našu Knežnu. Brdo Mednik se vidi u daljini, hod na horizontu. Tamo iza Meljine. Selo Žulj. Gore su Kopjević, Turković.
Polako silazim u Knežnu, iznad kuća Kovačevića, iz njihovo imanje, parcele. Pogledajte samo kako fino izgleda ovaj dio gore, kako je put ovaj oko ovih, kako se zove, Kopjevića. Baš kao da je neko crtao kružnicu. Evo upravo silazim prema Šahinoj kući, ovo rahmetile, odnosno Begi Imamović. Ovo s kuće Kovačevića. Ovo su temelj prije ratne kuće. Kao i ova ovdje. Idemo prema manastiru, pa ćemo se lagano spustiti dole prema Knežaku. Evo upravo sjedim u kamenoj stolici i posmatram i zamišljam kako je nekad bilo dok nije bilo ovih objekata ispred. Znači odavde se sve vidjelo, jer ovaj dio tamo bio čaršija i ovaj dio kud sam sad sišao, tu su bili dućani. Oblačno je vrijeme danas u Knežni, pa malo lošije izgleda slike i sve. Evo, to je ta kamena stolica koja je nekad isklesana i gdje se je nekad sjedlo. Evo silazimo prema Knežaku, pokraj kuće Nane Zule, ali rahmetila.
Kuća nam je Zule. Evo malo ćemo prošetati kroz Knežinu. Ko nekad. Sultan Selimova džamija. Dole je knježak, ovamo je knježina, znači škola, ambulanta bila nekad, pošta, zgrada nastavnička, ovdje su nastavnici stanovali, znači. Ova njima gore se i sad zove čarši. Čeka, vrati me, čeka. Ovdje je prodavnica, nekad prirata je bio motel, pa kasnije prodavnica. Ovdje je pošta, tu je bila i ambulanta, mjesna zajednica. Osnovna škola, 8 razreda. Pred rat je bilo oko 400 đaka. Ovaj dio gore se zove krš. Gore su bili Ramić i Bubregović. Stvari sad ima Bubregovića gore. Ramić. U ovoj zgradi isto stanovali nastavnici. Ovo je bila naša ljetna pozornica. Školska. A ovo je ulaz. Koji je bio za nastavnike, glavni ulaz. Ovdje su bile prodavnice, a iza tamo je bila kožara stara. Dom kulture. U ovom dijelu je bilo 3 prodavnice. Ispred na ovom platovu, ponedjeljkom je bila pijaca. A tu se i dočekivala štafeta, tu su bile igranke. Na ovom platovu ispred. Tamo ispred je Batovo. Vidite samo koliko je velika ova škola bila.